nastavljamo sa našim kongresom, sa radionicom borilačkih sportova i predstavljamo profesora Hrvoja Sertića, voditelja katedre za borilačke sportove na Kineziološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu u trajnom zvanju profesora, inače reprezentativca bivše Jugoslavije i višestrukog prvaka u judu. Dugo godina bavio se trenerskim radom, bio izbornik Hrvatskog judo saveza, a zatim je svoju karijeru nastavio i kao akademski znanstvenik, te je danas i član znanstvene komisije Evropske i svjetske judo federacije. Isto tako nositelj je 7. dana u judu. Danas će nam predstaviti rad društvena prihvaćenost i korisnost borilačkih sportova. Profesore Sertić, izvolite. Hvala lijepa na ovakvom lijepom uvodu. Poštovani slušači, drago mi je kolege, sportaši, treneri, drago mi je da mogu par svojih razmišljanja i ovu temu podijeliti sa vama, borcima, sve koje evo dobro i poznajem. Ispričavam se odmah na glasu, ali nažalost prije 2-3 dana sam evo lagano i obolio na taj način. Tako da će, evo, s pomoć malo mikrofona, mislim da ćete me uspjeti čuti bez obzira na poteškoće u govoru koje trenutno sada imam zbog te bolesti. Društvena prihvaćenost i korisnost borilačkih sportova. Govorit ćemo o svim našim borilačkim sportovima, borilačkim vještinama koje vježbamo i radimo u Hrvatskoj, olimpijskim i neolimpijskim, ali generalno govoreći konstantno o upravo tom pojmu borilački sportovi. Što su oni, kako su prihvaćeni, da li ima neka predumišljaj određena sintagma za borilačke sportove, da su oni agresivni, da su ti ljudi koji se u tim sportovima bave započinju neke negativna društveno neprihvaćena ponašanja, ili je sasvim to suprotno i da su to sportovi kojima se upravo određena populacija koja je možda super, preaktivna, ili djeca koja su takvog određenog karaktera i načina ponašanja trebaju baviti, da se opet upravo kanaliziraju i da stvaramo društveno opće prihvaćena ponašanja i djece i odraslih i tako dalje. Medijska atraktivnost. Malo prije smo slušali na onom panelu kad su kolege govorili i za veslanje, pa i za gimnastiku, pa i za judo, predsjednica Sanda je govorila o tome da nije tolika naravno popularnost kao neke sportske igre, bilo ekipne ili pojedinačne. Koji su to sportovi? Mi znamo da imamo 6 olimpijskih sportova, da imamo sijaset drugih sportova borilačkih kojima se ljudi vrlo često bave. Neki MMA, neki mixed martial arts je izuzetno popularan, ljudi to vole gledat, pratit. Zašto ne i olimpijski i ostali borilački sportovi i vještine nisu toliko popraćeni kao što je recimo neki MMA ili danas to moda u nekom cjelokupnom razmišljanju o borilačkim sportovima. Ali evo, susrećemo se samo, danas ćemo upravo malo vidjeti što je to u borilačkim sportovima i što bi privlačilo ljude na taj segment. Negdje oko 38% ljudi u Hrvatskoj, znači oko 1,5 milijuna ljudi se nekako bavi sportom, uključeni su u neke tjelesne aktivnosti. Sportom se u Hrvatskoj bavi oko 280.000 registriranih sportaša, a ima dosta, kažemo, evo čuli smo sada i podatke i u judu, oko 6.000 do 8.000 registriranih i judaša, taekwondo više od 10.000, kao i karate, kickboxing, izazimaju visoka mjesta po broju registriranih sportaša u Hrvatskoj. Vratimo se na onaj početak koji sam bio govorio u par rečenica i da su, kažemo da su djeca i onako sve više agresivnije jedna prema drugom ili prema nekoj okolini, prema nekim materijalnim dobrima. Da li im danas onda treba međusobna još veća samoobrana i zašto to treniraju?
odgovorit ćemo sad na par pitanjima i na to. Kako postići određenu samokontrolu da se upravo ovo ne događa? Razvoj psiholoških osobina također kroz borilačke sportove je dokazano, a vidjet ćemo malo kasnije i potvrde toga kroz znanstvena istraživanja stranih autora. Razvoj motoričkih znanja i motoričkih sposobnosti koji su u svakodnevnom životu izuzetno aplikativna, korisna i zasigurno spašavaju i od ozljeda, spašavaju drugim sportovima i od ozljeda, da ne kažemo i pogibija. Svaki borilački sport ili većina borilačkih sportova i vještina poznaje padove. Padovi u svakodnevnom životu. Kad čovjek trči za autobusom ili tramvajem po skliskom terenu, pada, ako se ne zna kvalitetno dočekat, može se jako, jako ružno ozlijediti i imati teže i posljedice. Stjecanje samopouzdanja kroz borilačke sportove također su potvrdila istraživanja o kojoj ću nešto malo kasnije isto tako govoriti i reći da naravno da i samim tim pouzdanjem, samopouzdanjem nisu više laka meta izgrađene karakter samopouzdanja i neuplašenost. Termin laka meta kad se govori o samoobrani i jednostavnim karakterom, stavom u svakodnevnom okruženju. Naravno, takav čovjek sa karakterom, sa svojim stavom i svojim pozicijom, svojim posturom, više to ne postoji, postaje teža meta. Tako su razgraničeni oni na koje se, možemo reći, češće napada na cesti, mogli bi kolokvijalno to reći, ili oni koji su teža meta, koje upravo takvi napadači mogu dobro procijeniti ko je laka, ko je teža meta za napast, za pljačku ili bilo šta drugo i onda se normalno priklanjaju onome tamo gdje mu je lakše tako nešto ostvariti. Zato upravo samoobranom, borilačkim sportovima i takvim izgradnjom takvih i karaktera dolazi do upravo samopouzdanja i neuplašenosti od bilo kakvih okruženja, prostora gdje čovjek treba ići i naravno korisnost borilačkih sportova je tu nemjerljiva. Mi znamo da po strukturnoj složenosti kinezijološkom rječnikom govorimo da su borilački sportovi polistrukturalni aciklički. Dijelimo ih na neke udaračke i hrvačke tipa hrvanja, samba, džuda. Imamo olimpijske i neolimpijske sportove. Trenutno ovdje imamo sada 6 olimpijskih sportova koji će biti u Tokiju 2020. godine. Hrvanje, boks, mačevanje, judo, tekvando i od 2020. je ovdje i karate kao olimpijski sport. Od prvih olimpijskih igara ovi sportovi hrvanje, boks, mačevanje počinju i tada su već tamo bili. Ovi drugi sportovi, judo koji je od 64. na olimpijskim igrama ili od 88. kao pokazni ili stalni od 2000. tekvando, evo je sada 2020. karate, znači Međunarodni olimpijski odbor prepoznaje korisnost upravo borilačkih sportova i širenje na još veći spektar borilačkih sportova i aktivnosti i u tom natjecateljskom segmentu. Da vidimo samo 3-4 sporta sam izdvojio, 3 vještine koje kada govorimo o borilačkim sportovima, što je to bitno za uspjeh u judu, odnosno bitno za uspjeh u pojedinom sportu, odnosno što kroz taj sport kvalitetno razvijamo. Pa kroz judo možemo reći i snagu, koordinaciju izuzetno, posebno kod djece gdje je čak i prije snage, funkcionalne sposobnosti, brzinu, kognitivne osobine, kognitivne sposobnosti, ravnotežu, fleksibilnost. Kroz karate prvenstveno je brzina, različiti aspekti i faktori koordinacije. Snaga u ovom segmentu ne apsolutno toliko ili repetativna, ali eksplozivna snaga. Fleksibilnost, ponovno ovdje vidimo, i preciznost, i ravnoteža.
teško će biti neki borilački sport koji neće nabrojati sve motoričke sposobnosti i neće biti tako i hrvanje, i snaga, i izdržljivost, brzina, koordinacija i to. Uvijek svaki od tih sportova koji sam sada već prije spomenuo, i karate i judo, i od 8 faktora koordinacije, možemo reći svih 8 i više faktora koordinacije, je bitno za uspjeh u određenom sportu. Ne samo za uspjeh u sportu, nego kroz taj sport to sve razvijamo. I nam budo, i što smo gledali isto demonstraciju sad Wushua i tako dalje. Tako da, evo, uvijek je tu prisutna i ravnoteža, i fleksibilnost, i preciznost, kao što je sada kad vidimo i u tekvandou. Tekvando po ITF-u i VTF-u, prema Čularu i još nekim autorima koji su se bavili malo više isto sa tim područjem, kažu da je najvažnija brzina, pa specifična tekvando izdržljivost. Svaki sport ima neku svoju specifičnost, naravno, ne samo bazična izdržljivost, agilnost. Ovdje je izdvojena iz prostora cjelokupne koordinacije agilnost. I neki stručnjaci to izdvajaju, neki još uvijek drže u faktorima koordinacije. Zatim, fleksibilnost, već spomenuta koordinacija, jel udariti ili izvesti udarac u podovnu površinu, u glavu, sa nogom, sa stopalom, nije baš jednostavno bez naglašene i perfektne fleksibilnosti. Specifična tekvando snaga, preciznost udaraca u podovane površine i ravnoteža. U bilo kojem sportu, u hrvanju i kad se tamo stoji na jednoj nozi u slobodnom stilu ili u grčko-rimskom stilu ili u sambu ili u džudu kad se izvode tehnike bacanja na jednoj nozi, bilo koji udarci rukama, nogama, u karateu, kickboksingu, tekvandou, boksu, kada naravno ta ravnoteža je prenosa sa straže na prednju nogu i tako dalje, u kretanjima, različitim eskivažama, koja je izuzetno, izuzetno bitna. Čak i Krav Maga, prema družiti, upravo su bitne za uspjeh i za kvalitetno izvođenje i tih tehnika i elemenata, i brzina, i koordinacija, i snaga, fleksibilnost, preciznost, ravnoteža, ponovno nabrajamo iste te. I kad bi napravili jedan sukus svih tih antropoloških karakteristika koje razvijamo kroz borilačke sportove, dođemo do toga da ne postoji motorička sposobnost, niti funkcionalna sposobnost, ni aerobna, ni anaerobna, koja sa borilačkim sportovima ne razvijamo. To je ta korisnost sa aspekta kineziologije, sa aspekta motorike, funkcionalnih sadržaja i funkcionalnih sposobnosti, motoričkih sposobnosti. Pa govorimo brzina, izdržljivost, snaga, koordinacija, agilnost, fleksibilnost, ravnoteža, preciznost. Zar nam postoji nešto u životu kad ovo sve razvijamo kroz borilačke sportove, što nam može poslužiti u životu više od ovih svih sposobnosti? Ne postoje druge sposobnosti. A to se upravo kroz borilačke sportove razvija, naravno, svakim treningom sve više i više. Harmoničan i simetričan razvoj tijela, možemo reći. Razvoj i utjecaj na sve motoričke sposobnosti. Korisnost, upotrebljivost u životu. Aplikativna vrijednost, spomenuo sam već padove. Puno od ovih sportova koje smo sada proanalizirali upravo su poznaju i padove, ne u rezultatskom smislu, šalim se malo, nego u onome motorička znanja. Borilački sportovi su i se pobrinuli, posebno u Hrvatskoj, i na taj način da postoji mogućnosti školovanja, a kasnije i zapošljavanja upravo iz svih ovih sportova koje smo sada govorili i o kojima obrazlažem, govorim i koje opisujem. Mogućnosti školovanja od osposobljavanja, stručnog studija, specijalističkog i diplomskog studija, na fakultetskoj razini, na doktorskom studiju,
doktorsku studiju, poslije diplomskom studiju. Jel? Znači, i takav segment postoji i za borilačke sportove. Mogućnost zapošljavanja, puno ljudi i puno ljudi i u Domovinskom ratu su bili borci iz borilačkih sportova, krenuli 90-ih godina, 91. godine i u ratne naše uvjete. Ali zato sada i znamo koliko je to važnost borilačkih sportova i u vojsci, i u policiji, a naravno i svim zaštitarskim tvrtkama, ako nemaju pouke svoje u svojim, odnosno obuke ili treninge svojih djelatnika, onda im jako dobro dođu ljudi koji su prije svojim povijesti, svojim mladenaštvu, radili, trenirali, bavili se borilačkim sportom i sada, naravno, su isto kvalitetni ovdje i radnici. Kad govorimo o specifičnost za borilačke sportove, disciplina koja se temelji na samokontroli. Kontrola vlastitih reakcija, reakcija, emocija, želja. Uz učenje samodisciplini, trening u borilačkim sportovima uključuje i usvajanje vještine samoobrane. Većina tih, naravno, sportova uči i u jednom segmentu i samoj samoobrani. Razvoj specifičnih motoričkih znanja i motoričkih sposobnosti. Generalna tjelesna kondicija za svakodnevni život, za rad sutra u bilo kakvoj kancelariji, ljudi koji su se bavili borilačkim sportom nastavljaju to i dalje, ostaju u dobroj formi i naravno tamo sasvim sigurno su tako i kvalitetni bolji djelatnici. Povećanje razine cjelokupne energije, smanjenje razine stresa, razvoj sustava podrške. Razlozi zašto borilački sportovi povećavaju samopouzdanje su sljedeći. Naravno da svaki iz borilačkog sporta, kad sastoji se kao i svaki sport od koji je, se sastoji od toga da postoje dvije momčadi, dve ekipe ili dve persone koje se među sobom bore i one su u određenom kontaktu, postoji taktika napada i obrane. Pa tako i ovdje. Daje sigurnost obrani od napadača. Jer zna što u određenom trenutku će izvesti, napraviti i kako se može obraniti. Daje sigurnost u postizanju određenih ciljeva. Što sam već malo prije spomenuo, pružaju odličan osjećaj samopouzdanja. Pružaju sigurnost u razvoju socijalnih odnosa. Sve je to u istraživanjima. Martin 2016. godine pokazao, dokazao. Znači, ovo nisu navodi iz glave, što bi rekli, nego su potvrđeni znanstvenim i stručnim istraživanjem na određenom broju ispitanika, na određenoj populaciji. Ali za postizanje uspjeha ovakvoga u borilačkim sportovima nužan je neophodan, kompetentan trener, instruktor, profesor, kako god ga zvali, voditelj. Netko ko može, ko smije i ko zna kvalitetno provoditi trenažne procese. Može, dapače. Htjela sam nešto dodati, s obzirom da radim u HOU i u Komisiji za ravnopravnost spolova, sam htjela reći da se borilački sportovi u stvari na neki način razlikuju i tu je doprinos i zajedno djevojčice i dječaci rade od početka okupnika. U ekipnim sportovima imate razdvajanje muška ekipa, ženska ekipa. A ovdje zapravo djeca rade zajedno. I to onda razvije i neko poštovanje prema drugom spolu i tako dalje. Jer dođe i dječak pa djevojčica ga, na primjer, baci i tako dalje. I to su stvari zapravo jedan dobar, ja bih rekla, jedan dobar i kontakt. I to utječe na njihovu, je, kao sociološki moment, mislim da je bitno. Jasno. Biće upravo malo kasnije isto takve, ali ne baš muško-ženska, ali o toj socijalizaciji naravno da ćemo i o tome reći. Ali da pače, hvala Sanda. Čigoro Kano, utemeljitelj judo sporta, govori i on je počeo vježbati judo jer je bio sitne građe
i da bi se mogao odupreti napadu većih i jačih, morao je smisliti kako se odupreti. Ne može postati 2 metra ako je građen, ako je visine 160. Ako ima 70 kila, ne može dobiti 120, 150 kilograma kvalitetne mišićne mase i branice. Ali, zato je rekao, uzme se i vjeruje u svoje sposobnosti. Radi brzo, gipko, striktno po principima džuda, što vrijedi i za druge borilačke sportove određene. A nikad snagom, jer ako si jači, nije ti potrebna. Ako si slabije, nikad je nemaš dovoljno. Jedino se tako može objasniti da slabiji, manji, lakši može pobijediti većeg, jačeg i težeg. Upravo po principima, različitim principima džuda, od toga neopiranja, neravnoteže, pravog momenta itd. Određeni stručnjaci, znanstvenici, Blomqvist, Mikkelson, 2019. je već govori, razvijanje samodiscipline u borilačkim sportovima sprječava razvoj impulzivnog i nepristojnog ponašanja. Ono razmišljanje da borilački sportovi potiču na neku agresivnost, da su to djeca ili populacija koja stvara probleme i stvara neprihvatljivo društveno-sociološko ponašanje, ne stoji, ne samo ovdje. Jer sad ćemo vidjeti i većinu takvih isto stručnjaka koji upravo to demantiraju i takva znanstvena istraživanja upravo to potvrđuju. Meni je jako žao i tužno kad čitam negdje u novinama da je dogodio se neki eksces. Samo kad su borilački sportovi u pitanju, onda se govori da se taj i taj bavio tim i tim sportom. Neću ići u detalje sportova ili nečeg drugoga. Ali nigdje se ne kaže da je taj, kad je netko napravio neki eksces, ne znam, pljačkao banku, nešto, da se on bavio tim i tim nekim drugim sportskom igrom, nekim sportom drugim, bilo kojim sportom. Ako se bavio slučajno borilačkim sportom, mi u kolokvijalnom nekom izražavanju znamo reći 2 tjedna ili 15 dana, onda je to problem. Totalno pogrešna, kriva slika o borilačkim sportovima. Vi nećete vidjeti ljude iz borilačkih sportova da započinju kavge, da započinju socijalno, društveno neprihvatljiva ponašanja. Oni su upravo sa pravilnim treningom, pravilnim i samodisciplinom upravo to se poništava, možemo reći, i oni imaju svoj kodeks. I u boksu isto kažu, veli, postoji viteški kodeks među borcima, pa i u svim drugim sportovima, možemo reći, borilačkima. Upravo to jedno viteštvo, jer kad gledate boksače, MMA borce ili bilo koje karataše, tekvandoaše, kakve udarce jedni drugima upute i pretrpe, a posle se sportski pozdrave, zagrle, poklone, to ćete rijetko, ne rijetko, ali ne tako često vidjeti u nekim drugim sportovima, a da nisu. A u borilačkima kojima se toliko toga, možemo reći, jedan drugi sukob, dvije ličnosti, dve persone, dva personalitija sukobljavaju u međusobnom sukobu gdje dolazi do nadmetanja, ali opet na kraju govorimo o određenom viteštvu njih. Istraživana autora Lensa Laurenta, koji su proveli brojne studije na području utjecaja treninga borilačkih sportova i razine agresije, u kojima su otkrili kako borilački sportovi ne privlače agresivniju djecu. Zašto, možemo se pitati? Zašto ta agresivna djeca neprihvatljivog društveno-socijalnog ponašanja ne idu u borilački sport? Ne mogu se disciplinirati. To je jedno. Tu postoje pravila u dvorani. Tu postoje pravila, hvala, naravno. Tu postoje pravila u borbi. Svaki sport ima svoja propisana pravila. On nije za to. On se zato tako i ponaša van, na cesti, jer ne želi pravila, ne želi zakone. Ovdje postoje. U jednoj dvorani, za bilo koji borilački sport, da sad ne ističem neke, govorimo generalno o borilačkim sportovima, o borilačkim vještinama, postoje, zna se kućni red. U borilačkim sportovima ni dan danas nema toga da učenik, sportaš, mladi,
ne pozdravi svog trenera kad dolazi u dvoranu, kad dolazi na trening ili kad ga vidi na cesti. Onog koji ga sada trenira ili onog koji ga je trenirao prije 15, 20, 30, 50 godina. Posebno u judu ili u borilačkim sportovima sa pojasima, tu se ta određena hijerarhija još više poštuje. Ali znam isto tako iz iskustva, iz prijatelja trenera, iz boksačkih vrhunskih ili kickboksačkih disciplina, da su naravno i tu taj respekt, etički kodeks borilačkih sportova na visokoj, visokoj razini. Autor Tulson navodi kako trening u borilačkim sportovima učinkovito smanjuje maloljetničku delikvencijsku sklonost. Malo prije sam o tome govorio. Ta djeca neće raditi nepodopštine. Znači, to je dokazano. Svaku literaturu koju sam ovdje spomenuo, može se, imam popis gdje se može naći. Možemo prema tome isto tako ili zatražiti od Olimpijskog odbora ili od mene osobno na katedri za borilačke sportove Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i dobije se sva ova literatura i možemo o njoj i dalje raspravljati. O dobrobitu treninga u borilačkim sportovima postoje mnogi nalazi znanstvenih stručnih istraživanja koji govore upravo ovome gore u prilog. Nalazi istraživanja koji su proveli autori Megankri suradnici 2004. navode kako trening borilačkih sportova ima blagotvoran učinak na adolescente koji su institucionalizirani, a koji imaju teške emocionalne i behavioralne poremećaje. Da li mi imamo uvjeta u takvim institucijama kod nas u Hrvatskoj da se oni bave s time ili ne? Ali stručnjaci iz Europe i izvan Europe su činili različita istraživanja i evo ovo je već peti, šesti stručnjak koji o tome govori u prilog borilačkim sportovima da su upravo oni ti koji, možemo reći, pomažu svojim vježbačima, pomažu određenim osobama da dođu na socijalno-društveno prihvatljiva ponašanja. Spomenuti autori naglašavaju važnost treninga radi samoobrane, ovladavanje vlastitom agresijom, radi samokontrole, razvijanja boljeg ponašanja, ali i oni se kroz sve to dobro i zabave. Mladi naravno to vole, hoće, žele, ali ono što sam bio prije nekih 15-20 minuta naglasio, također istraživanja pokazalo kako ti adolescenti nisu nikada zlorabili, ključna riječ, zlorabili naučene tehnike borilačkih sportova, vještina u školi ili izvan nje. Ovo je jedno vrlo često predumišljanje u borilačkim sportovima da upravo oni koji se bave s time naprave neki nered. Bilo bi dobro da druga djeca koja ili drugi osobe, ljudi u svijetu, takve ljude ne diraju. Jer onda ako su izazvani, on će morat na neki način sebe braniti. On zna kako se sebe obraniti. Neće pustiti da ga tu, on će se i maknut, on će se odmaknut od takve grupe, pojedinca. Pokušat će na svaki mogući način izbjeći bilo kakav sukob. A kad u sukob, nažalost, dolazi, onda će pokazati što zna. Jer će se braniti. Neće da ga neko udara i tuče. Ali ne zlorabe naučene tehnike. Niti je bilo naznaka da su adolescenti postali agresivniji tijekom ili nakon nekih tečajeva, borilačkih sportova, samoobrane, krav mage ili bilo čega. Znači, ne postaju agresivni. Oni idu tamo da bi vježbali, da bi se zabavili. Samim time dolazi do transformacije njihovog ponašanja, transformacije u njihovoj samokontroli od agresije ili bilo kojeg drugog neprihvatljivog društvenog ponašanja i naravno kroz borilačke sportove oni ovdje stvaraju jednu kultiviziranu grupu sportaša. Sjećam se kad su isto tako govorili za Dubravu Sesvete, Nardo Pietra je skupljao takvu dječicu koja je, možemo reći, nekog problematičnog ponašanja ili nekog drugačijeg socijalnog statusa nižeg ranga.
pa su dolazili u klub. To su postala djeca koja su se pravilno ponašala i kroz sport, kroz tako trenažne aktivnosti, oni su imali onda prihvatljiva socijalna društva ponašanja i oni su danas ugledni članovi društva, idu u škole, završavaju škole, idu na fakultete. Što je to donijelo? Bavljenje sportom. Što bi rekli onako kolokvijalno, on došao u dvoranu i on se ispucao, izlupao je vreću. Borio se u karateu, tekvandovu, džudu. Sparirao u krav magi, samoobrani. Vušu, nam budu. Što god spomenuli, pomognite mi ako sam još neke sportove, dodajte mi. Naravno, vi koji ste ovdje, moji jiu-jitsu. Naravno, samoobrana jiu-jitsu. Jel? Znači, to su ovaj svi sportovi gdje oni sebe grade na jednoj višoj razini. Ne samo ono što smo na početku govorili, motoričkih sposobnosti i funkcionalnih sposobnosti, već isto tako i različite utjecaje na ponašanja djece. Želio sam baš upravo sa ovom temom, društvena prihvaćenost borilačkih sportova i vrijednost borilačkih sportova, upravo pokazati da određene predumišljaje o borilačkim sportovima ne stoje kao takvim da kad odmah vidimo nekog da se bavi borilačkim sportom, od tebe se moram čuvati. Zašto? Pa mene se takvog čovjeka se tek ne moraš čuvati. S njim budi dobar. S njim budi dobar, on ti može pomoći ako tebe netko napadne, jer on zna kako će i sebe i tebe sačuvati. On neće biti taj koji će napadati, što su pokazala znanstvena istraživanja. Jer da smo to išli govoriti ovako, aha, ovaj voli judo, on voli karate, on voli borilačke sportove i normalno da navija za boks, za kickboksing i ostale borilačke sportove i vještine, želi prikazati njihovu sliku kao jako, jako korisne na svim aspektima društva i razvoja čovjeka. Potkrijepili smo sve ovo upravo istraživanjima koje su to govore. Brojni istraživači, kao što su ovdje navedeni, te autori Kurijani, Verdi, Katinero, kao i autori Richman i Rechberg, navode kako postoji pozitivna korelacija između duljine vremenskog razdoblja treniranja i podizanje ranga pojasa, kao i povećanja razine samopouzdanja, hrabrosti i samopoštovanja. Pazite, i samopoštovanja. I tu su dobili isto, znači on i sam sebe počinje drugačije sagledati i biti sam sebi u svojim očima isto tako vredniji. U svojim istraživanjima bilježe i porast samopoštovanja i kontrole, autor Brown i suradnici. Dok autor Madden u svojim nalazima ističe kako kod pojedinaca koji treniraju borilačke sportove je vidljiva smanjena razina osjećaja ranjivosti, povećana razina osjećaja samopouzdanja. Da li smo mi kao treneri o tome, stručnjaci u našim borilačkim sportovima, ikada razmišljali da na toliko aspekata utječemo kroz vježbanje nekog od naših borilačkih sportova? Da ih opet ne nabrajam. Ili smo u nekim segmentima, želeći napraviti rezultat, odlazili prema rezultatu, trening, programiranje, pik, kako programirati formu, dvociklusna, trociklusna periodizacija godišnja. Joj, nije mi taj zadnji tapering ovaj puta uspio, moram napraviti bolje. I onda na kraju godine, pa nije osvojio državno prvenstvo ili je osvojio državno prvenstvo, treći je u juniorima, a mogao je biti možda vice prvak ili prvak Evrope juniorski. A kad se sjednemo kod kuće i kad vidimo što smo sve toj osobi u tih godinu dana dali kroz sport, odnosno ona je sama uzela iz tog sporta, možemo reći, kroz vježbanje, to su kvalitete borilačkih sportova. Ne gledajući sada ni jedan drugi sport, niti uspoređujući borilačke sportove sa nečim drugim. Govorimo o kvaliteti borilačkih sportova. Kad netko pita trenera zašto da se bavi vašim sportom, zašto da se bavi nekim borilačkim sportom,
onda je vrlo jednostavno izvući ova dva, tri slajda i pokazati da koliko motoričkih i funkcionalnih sposobnosti svaki od tih sportova utječe na rast, razvoj, a kako isto tako na određene psihosocijalne dimenzije. Također, nalazi istraživanja koji su proveli i Daniel Thornton i govorimo o dolazi do smanjivanja osjećaja neprijateljstva i osjećaja bijesa. Vježbanje borilačkih sportova dolazi se do smanjuje se osjećaj neprijateljstva i osjećaj bijesa. Zar to nije fantastično? Puno ljudi, posebno danas, imaju neke stresne situacije i na poslu i svagdje. Ovo je isto tako znanstveno dokazano da borilački sportovi, borilačke vještine upravo rade i ovaj manje neprijatelja, manje bijesa na bilo što ti se događa u životu. Je sigurno jedna isto jako dobra socijalna komponenta vježbača, odnosno borilačkih sportova, odnosno oni koji su uključeni u rad i vježbanje borilačkim sportovima. Ispričavam se. Također, kada gledamo jedno od istraživanja koje je proveo Egan, otkrio kako su treninzi borilačkih sportova doveli do poboljšanja općeg mentalnog zdravlja. Smanjenje stresa, o kojem sam malo prije rekao, smanjen rizik od ovisnosti. Znači, ljudi koji se bave borilačkim sportovima, dokazao je autor Egan 1993. godine još tada, da imaju smanjenje i rizika od ovisnosti. Zna se o kojim ovisnostima govorimo, da sad ne populariziramo te termine, svi ćete pronaći što znači ovisnost. Znači, o različitim kemijskim supstancama ili bilo čemu drugome. Znači, kvaliteta i mentalnog zdravlja i samog cjelokupnog zdravlja čovjeka. Novija znanstvena istraživanja u svojim nalazima navode da kako se bavljenje borilačkim sportovima smanjuje agresivnost. Ali isto se navodi kako se borilačkim sportovima unapređuje socijalizacija i gradi karakter. Smanjuje se agresivnost u različitim mogućnostima i znači ona postaje kontrolirana. I rekli smo da upravo ta agresivnost kod neke djece, populacije koja dolazi u borilački sport, ako jeste naglašena i viša razina, ona se kroz borilačke sportove smanjuje ili se kontrolira. Nije dobro u judu, hrvanju, boksu, tekvandovu, bilo kojem borilačkom sportu, u sportskoj aktivnosti, u borbi, kad se padne, kad počneš gubiti borbu, dobiješ neki udarac, dozvoljeni ili nedozvoljeni, u neki dio tijela. Sad izgubit smisao, koncepciju svoje borbe, taktiku i nasrnut nekontroliranom agresivnošću. Najčešće upravo u takvim situacijama takav borac gubi. Ne samo što je možda bio i povrijeđen sa nekom aktivnošću od svojih protivnika na neki način, ili je smatrao da nešto nije fair, ili je jednostavno on misli da će on pobijediti tu borbu, počeo je voditi protivnik i sad ga treba stići. Sa prevelikom željom, nekontroliranom agresivnošću, vrlo često se dogodi kontra efekt. U judu nasrne na protivnika, počne ga gurat, upravo principom neopiranja, njegovo guranje on iskoristi povlačeći, baca ga još jače nego što je pao, možemo reći prvi put, i pobjeđuje borbu. Novije istraživanja u svojim nalazima navode kako se bavljanje borilačkim sportovima smanjuje agresivnost. To valja upravo zapamtiti jer je izuzetno kvalitetna, smanjuje kod onih tamo gdje ne treba biti i kontrolira se na onaj način kako bi trebala biti u borilačkim sportovima i ona doza, možemo reći, dovoljna za funkcioniranje i u svakodnevnom životu. Čak možemo reći da borilački sportovi su i određeni oblik terapeutskog djelovanja. Imamo i u Hrvatskoj, znamo, imamo par klubova i u judu
i u nekim drugim borilačkim sportovima gdje se upravo radi sa određenom djecom sa cerebralnom paralizom, još drugim nekim disfunkcijama, gdje djeca ulaze u borilačke sportove i na taj način, posebno u judo ili za druge primjere, sada trenutno još u Hrvatskoj ne znam, ali isto tako i judo i u popisu paraolimpijskih sportova, na paraolimpijskim igrama za slijepe, tako da upravo borilački sportovi, ovdje jedan primjer, ima ih i drugi u svojim drugim asocijacijama, opet korisno djeluju i taj aspekt, možemo reći, terapeutskog djelovanja. Naime, autori Bahrami i Movahedi i suradnici 2012. i 2013. su ističu kako kata treninzi smanjuju socijalnu disfunkciju kod autistične djece. I meni su se neke ove stvari, kad sam čitao o tome svemu i proučavao ove neke članke, počelo činiti nečudne, ali sam postao jako sretan što se bavim borilačkim sportovima, što sam tu na toj katedri da govorimo o borilačkim sportovima, koliku korisnost ima baš i ova grupacija sportova. Ne samo da nas razvije motorički, da nas razvije u funkcionalnim sposobnostima, da nam da određenu samopouzdanje, da znamo kako se obraniti, da znamo određenu samobranu, već da sa sportovima, borilačkim sportovima, utječemo i na ovakvim terapeutskim i u ovim prostorima gdje je potrebno djelovati za poboljšanje zdravlja. Autor McKehan navodi kako trening borilačkih sportova je učinkovit jer pomaže u poboljšanju ponašanja kod autistične djece. Znači, nema samo jedan autor, nego dva, tri autora već su došli po tome. Ima ih još, ali ove sam izdvojio. Posebice u razvijanju socijalnih vještina, razvijanju fizičkih sposobnosti. I socijalne i fizičke sposobnosti i osobine karakteristike su upravo kod ovakvih, kod naših borilačkih sportova upravo jako, jako važne i djelujemo ne samo na onaj motorički dio što sam i prošle godine pričao i govorio kad sam govorio o borilačkim sportovima, pa smo, možemo reći, onako detaljno proučavali koja je to korisnost borilačkih sportova na cjelokupni rast i razvoj djece i mladeži, nego smo, evo, danas smo otišli u jedan širi aspekt i vidjeli koliko je to su borilački sportovi, možemo reći, društveno prihvaćeni, kolika je popularizacija njega, njihova i da li je medijska popraćenost. Mi znamo da se ne možemo mjeriti sa najjačim loptačkim sportovima, da postoji sijaset prenosa, televizijski prenosa borilačkih sportova. Od boksa, MMA, i karatea, i tekvandoa, džuda, možda nešto manje, barem kod nas, vušua ili nambuda, ali hrvanja, džuda, kažemo i olimpijskih sportova. Olimpijski sport je mačevanje. U susjednoj našoj Italiji, tamo su olimpijski pobjednici i izuzetno je popularan. Kod nas nešto manje. Džudo u Francuskoj je jedan od prvih pet sportova. Izuzetno popularan. Karate također. Boks u cijelom svijetu. Preko 200 nacija se bavi boksom kad dođu na svjetsko prvenstvo. Mislim da je zadnje, predzadnje prvenstvo bilo preko 200 nacija na učesnika na jednom prvenstvu svijeta. To je fantastično, su brojke. Znači, to su u cijelom svijetu rašireni sportovi. Vi ćete se stručnjaci složiti sa mnom, treneri iz tih sportova, da u svjetskim prvenstvima vi ćete vrlo često vidjeti na postolju prvi, drugi, dva, treća, tri, četiri kontinenta, naravno tri, četiri države. Negdje mogu biti u nekim kategorijama, barem u judu, mogu biti i po dva natjecatelja iz jedne zemlje. U dve, tri kategorije može se duplirati. Ali kada ovdje govorimo o kontinentima, vi kad gledate neke druge sportove, vidjet ćete često da je dominacija nekog kontinenta. U judu, karate, u borilačkim sportovima, to je disperzija. I Australija, i Kanada, i Sjeverna, i Južna Amerika, Azija, Afrika, Europa, svi su ovdje, svi se bore. Naravno, to je temelj onog što sam na početku govorio, što pružaju borilački sportovi. Govorimo i o edukaciji, o mogućnosti školovanja, ali i zapošljavanja.
kroz različite saveze, različite mogućnosti i ovakve kinezioterapeutske postupke kroz određene, jer se i ta djeca žele baviti određenim sportom, jiu-jitsom. Sjećam se, bila jedna demonstracija gdje je momak u kolicima demonstrirao određenu Danish Survival jiu-jitsu i sa svojim instruktorom pokazivao određene elemente samoobrane, što je bilo fantastično. On je u kolicima, ali i on želi vježbati i na taj način mu se daje mogućnost, jel, i on postaje po svim ovim socijalnim, psihološkim aspektima i karakteristikama i u svojim očima vrijedniji, samopoštovanje dolazi, samopouzdanje i sve druge karakteristike o kojima sam bio govorio. Marquez Castillo navodi kako trening borilačkih sportova može ublažiti simptome ADHD-a, znači ona hiperaktivnost kod djece, i utjecati na poboljšanje općeg uspjeha u školi kao i prosocijalno ponašanje. Znači, ono što sam bio govorio i ponavljam i naglašavam, upravo to poboljšanje općeg uspjeha u školi i bolje socijalno ponašanje, prihvatljivo ponašanje, onako kako se treba biti, upravo borilački sportovi, upravo su oni ti koji na taj način kanaliziraju djecu. Podsjećam, na početku, prije smo razgovarali upravo o tome da upravo djeca, možemo reći super agresivno djeca, ne idu u borilačke sportove i oni, bilo je isto tako govora o tome i bila je jedna podcrtana rečenica na slajdu gdje oni ne izazivaju, ne rade kavge vježbači, ne upotrebljavaju bez ikakvog razloga svoje znanje, vještine, sposobnosti izvan dvorane u kojoj vježbaju. Općoj populaciji, i to manje poznato, slušaju, vide, čuju da je neki vježbač iz tog i tog sporta sudjelovao u nečem i onda, rekli smo, vježbao je neki od sportova borilačkih, namjerno neću reći ni jedan sport, jer onda bi morao nabrojati sve moguće borilačke sportove, ali se onda izvuče iz nekog životopisa nekom čovjeku, on se bavio tim i tim borilačkim sportom. Teško da neki momak ili djevojka sa 20 i nešto godina, da nikad se ni jednim sportom nisu bavili. U osnovnoj školi, srednjoj školi ili kasnije na fakultetu. I ta neka negativna prizma, pogled na borilačke sportove nam koji puta šteti. Previše nekim video prenosima, televizijskim prenosima, previše nekih brutalnih udaraca u nekim sportovima, nekim vještinama i nekim nadmetanjima gdje nema baš neke kvalitetno određene granice do kuda se, kad se treba prestati ili kad treba prestati to prikazivati na televiziji, i tu koji puta nam smeta u borilačkim sportovima, olimpijskim, neolimpijskim, koje sam sve nabrojao i kojima smo sve malo prije i govorili i gledali, kvalitetan utjecaj na motorički status, na funkcionalne sposobnosti borilačkih sportova za cjelokupni život, za aplikativnu vrijednost i u svakodnevnom životu. Nadamo se da će i ovo što će biti na stranicama Hrvatskog olimpijskog odbora, gdje će se moći pogledati ovi videozapisi ili netko ko nas sada prati ili kad će se na sportskoj televiziji ovo i prenositi, porazmisliti i gledati jedan borilačke sportove naše sa jednog šireg aspekta. Kvalitetno djelovanje kroz borilačke sportove na jednoj većoj, široj, kvalitetnijoj razini, ne samo natjecateljskog dijela, ne samo obrane, nego i ovog drugog aspekta koji smo najviše i kojim sam najviše govorio na ovom predavanju. I kad bi govorili o nekom zaključku da sva ova istraživanja, prethodna istraživanja o motorici i funkcionalnim sposobnostima, saželi smo na to, jel, na određeni kvalitetan rast i razvoj, cjelokupni harmoničan razvoj cjelokupnog tijela, jel, učenje novih motoričkih sposobnosti, rad i novih motoričkih znanja, specifičnih motoričkih znanja, ali i ova istraživanja nam pokazuju jasnu povezanost između treninga borilačkih sportova i razvoja različitih pozitivnih
psihosocijalnih osobina, potvrda ne samo onoga što i mi kroz određeno iskustvo vidimo, radimo i činimo kao treneri, nego i znanstvenim istraživanjima. 2016. je Martin to i dokazao. Samim time i društvena korisnost borilačkih sportova u rastu i razvoju djece, kao i pomoć u razvoju prihvatljivog ponašanja adolescenata i odraslih osoba, su također jedan benefit borilačkih sportova, jedan benefit svih vježbača koji se uključuju u rad svih borilačkih sportova, borilačkih vještina, olimpijskih, neolimpijskih, sasvim svejedno, možemo reći, to je samo razina natjecanja ili uključenost u neku asocijaciju gdje se odvijaju natjecanja, ali korisnost sam upravo htio naglasiti da borilački sportovi, samoobrane i takav jedan aspekt gledanja na širinu naših borilačkih sportova i utjecaja na cjelokupan život i aplikativnu vrijednost u životu, borilački sportovi imaju veliku, ogromnu i znanstveno dokazanu i nesumnjivo su sigurno važan aspekt u ljudskom djelovanju i važan aspekt u cijeloj sportskoj porodici i isto tako u odgojnom i obrazovnom sustavu, ne samo naše lijepe naše države Hrvatske, nego isto tako i šire i cjelokupno svijetu. Ovo su istraživanja upravo ljudi koji su nisu iz Hrvatske, izvan Hrvatske, populacija nije bila u Hrvatskoj, nego izvan Hrvatske su bili svi entiteti, tako da možemo sa mirom zaključiti da upravo sve ovo što je piše na zadnjem slajdu, da i razvoj i rast, i razvoj i pomoći pri ponašanju adolescenata, odraslih osoba i društveno prihvaćena, pozitivna ponašanja, možemo utjecati sa borilačkim sportovima, kažemo, na svim ovim aspektima. Ako imate bilo kakvih pitanja, tu sam, stojim na raspolaganju. Bilo mi je drago što sam mogao ovaj jedan radionicu u borilačkim sportovima još jednu godinu biti gost Hrvatskog olimpijskog odbora ili kao dio Hrvatskog olimpijskog odbora. Koristite ovu priliku što ovdje imamo vrhunskog stručnjaka i teoretskog i znanstvenog u području borilačkih sportova, pa ako imate pitanja. Profesor Jandrić. Hvala lijepa. Bilo je zaista ovo poticajno izlaganje, ali ostavilo nam je tako puno da razmišljam. Kad govorimo o sportu, hvala Bogu, ja sam evo 61 godina non stop u sportu, prošao sam svašta i da ne govorim o karateu, jer se je 63. napravio i judu. Međutim, hoću reći jednu stvar. Mi smo počeli vezati sport sa samoobranom. Dakle, kad pada kiša, otvaramo kišu. Jer pada kiša. Sada u posljednje vrijeme, ovi, nazovimo ih tradicionalni, judo, karate, u boksu i hrvanju, da ne govorim, na jedan put su pali drugi plan, za razliku, recimo, to je bila naznaka krave mage, jer šta se dešava? Reklama je samo obrana. Znači, mi malu djecu moramo početi voditi, dopelaš ga u prvi razred, kad bi on trebao sad razmišljati da li će on biti profesor, da li će biti akademik, nobelovac. Ne, on treba učiti i završavati. Mi kad smo počeli trenirati, nije postojala nikakva bojazan da će nas neko napasti. Tu je bilo mnogo studija. Neke su bile malo stare, 84. Ovaj zadnja 2016. 2019. Društveni klim, politika na standard građana i vezano s to za jednu određenu samu. Zašto se čovjek treba braniti? Zašto čovjek sad izađe na ulicu i ja treba biti spreman da se brani? Dakle, ako mi hoćemo sport, mislim da kako smo počeli. Dakle,
tu je trening, tu je sve ovo što je profesor Sertić rekao. Tu su natjecanje, tu su medalje, tu su pojase u karateu i u tekvondou. Prema tome, to mora biti naša ideja, trenera, kluba, društva. Ja sad izađem van, ja moram biti spreman na samo ovo. Čekaj, meni je 76 godina, možda ja nisam spreman za samo ovo. Kako mu sa tim starim ljudima koje svakodnevno pljačke? Šta ćemo s tim djevojkama, djevojčicama koje su silovane kućemu s glavom? Prima tome, vezati samo ovo, mi moramo ići sa jednom društvenom klimom u školu. Pa vidite, djevojke se kuću u školi, dečki se kuću u školi, učitelji dobivaju batina, ovoga se mogli. Prima tome, sport kao sport, mi ga moramo gledati stvarno kao jedan, ovako kao što je rekao profesor Sertić, jedno sportsko nadmetanje, izgubiš, zagrliš protivnika, čestitaš mu. Prema tome nema nikakvog antagonizma, ja sam izgubio od njega, pa bio je bolji. Pustimo dalje tu utjece sukobe. Prema tome, ovo zadnje vrijeme, pada broj članova i u judu i u karateu, jer mi više ne propagiramo samo ovo. Što se dode malo djete, od teče zgodu. Kod mene curica iz vrtića osvojila prvenstvo države u kategoriji cici bana u kapu. Pa gdje mi ja početujem samo obrnu? Prima tome mislim, vidim da me na vrijeme, to je jedno vrlo zanimljivo da je profesor Sertić ovaj otvorio. To je svako to pitanje samo za sebe, ali je vezano sa samoobranom. I čovjek se sam brani kad si ugrožen. Oprostite, ja imate pitanje za naše profesore? Je, ja rekao sam da je ovaj poticaj za dalje, jer vezati bilo judo, bilo karate, bilo koji sport za samoobranu. To znači da se mi sad osjećamo ugroženi i da se mi moramo već učiti branu. A ja mislim da je sport zato, za sve ovo što je navedeno, od kak se zove psihijske vizije, zdravstvene, ovo ono, to je jedna sportska kategorija u kojoj treba pobijediti one koji je spremniji, koji je bolji i čak i da li bi. Hvala lijepo. Naravno da ne. Ne trebamo se bojati kad izađemo van na cestu ili svakodnevni život, ali da nam borilački sportovi, koje ste sve nabrojali, upravo i daju određeno samopouzdanje da zna čovjek kako odreagirati. Jer karataš zna kako se napraviti blokada, kako napraviti kontraudarac. Boksač će znaći kako se eskivira, napraviti blokadu, udariti. Džudaš će znati isto tako propustiti čovjeka i baciti ga. I tako dalje, i drugi sportovi, svi. Znači, a i za polaganje, za pojaseve, se upravo radi i određen dio gošinđice, gdje se i uči tu djecu i na taj način aplikativnu vrijednost, ne samo sportsku, što je dobro, posebno u današnje vrijeme. Posebno u današnje vrijeme, a kažemo da je Ichigo Kano u judu počeo raditi judo upravo iz toga što je bio, možemo reći na neki način, neki mobbing se izvodio na njemu i morao se na neki način braniti. I sa tim tehnikama i znanjima, sposobnostima koje vježbači u bilo kojem sportu dobiju, postaju isto tako i samopouzdaniji. Mi to kao kineziolozi ili treneri nismo gledali sa tog aspekta. Stručnjaci iz drugih područja su pokazali nama kao trenerima i kineziolozima da utječemo, znanstveno dokazano, i na druge aspekte ljudskih i na druge karakteristike, kognitivne osobine određenih naših vježbača. U pozitivnom smislu, kontrole agresije, samopouzdanja, samovrednovanja i tako dalje. Sve što je bilo u dosadašnjem ovom predavanju i iznošeno. Imamo li još kakvih komentara, pitanja? Izvolite. Evo ja ću. Juče sam isto postavio pitanje, izvušao sam ja kao malo više pratite borilačke sportove. Znači, to su kineski borilački vještini, cijenom Hrvatskoj bavi. Da, jutros je bila prezentacija lijepa ovih akrobatskih vještina. Mene malo zanima koliko
sve u okviru kineziološkog fakulteta promovira način treninga, ako govorimo o emocionalnoj motivaciji, ako govorimo o razumnoj motivaciji. Jer znamo koliko može biti u borilačkim sportovima na neki način štetna emocionalna motivacija mladih ljudi da se postignu određeni rezultati i koliko ima govora recimo kod vas na faksu i preporuke za trenere. Hvala. O tome kod nas na fakultetu više radi psihologija sporta, dok na katedri za borilačke sportove mi imamo dva obavezna predmeta, to su hrvanje, grčko-rimskim i slobodnim načinom i judo. Izborni predmeti su tu karate, taekwondo, kickboxing, samoobrana. Te predmete obuhvaća katedra za borilačke sportove trenutno na fakultetu. Kasnijim specijalizacijama kroz stručne studije se radi naravno i određena i ovakve predavanja u kojima ste sada bili govorili, ali na temeljnom studiju je bitno naučiti kako podučiti neke temeljne elemente kineziologije, kako to provesti u osnovnoj i srednjoj školi, gdje su upravo elementi hrvanja, juda, samoobrane uključeni u kurikulum po HNOS-u, Hrvatskim nacionalnim obrazovnim standardima, još od 2005. godine i u 5., 6., 7. razredu, pa i u srednjoj školi. Tako da neke najosnovnije informacije, možemo reći, se dobije i kroz taj edukacijski sustav, kroz tjelesnu zdravstvenu kulturu. Kasnije, pod navodnicima i kolokvijalnim izrazom jurnjava za rezultatima, se ne govori u samim osnovnim predmetima bilo kojega sporta. Naravno, kasnije u usmjerenjima, kada netko u 4. i 5. godini usmjeri određeni sport, specijalizaciju, tada naravno nastavnici predmetni govore i o tom segmentu. Ali ovo današnje predavanje sam upravo htio pokazati o korisnosti borilačkih sportova, ne samo kroz dio razvoja i rasta, niti kroz dio natjecateljskog dijela, što smo pričali više prošle godine, nego jedno cijelo obuhvatnosti na cjelokupni status čovjeka, antropološki status čovjeka, kako borilački sportovi mogu kompletno utjecati na osobe, na djece. Tako je, i aplikacija, naravno, na svakodnevni život. Molim, hvala vama na pitanju. Hvala lijepa. Vrlo interesantnom izlaganju i odgovorima na pitanja. I vas molim, u 13.30 nastavljamo sa radom našeg kongresa, gore ponovo u dvorani 2017. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.